Nalazimo se na Skadarskom jezeru u drevnom ribarskom selu Vranjina i mi sada stojimo u jezeru. Ovdje bi sada, sredinom novembra, visina vode trebala da bude između 1,5 i 2 metra, međutim zbog jako sušnog perioda iza nas i temperaturama na današnji dan od oko 20 stepeni za novembar, te vode nema. Međutim, kroz svega mjesec dana, ogromnim poplavama i koje očekujemo i imamo svake godine, voda će naprasno i nasilno i odjednom stići i ovo selo će kao i svake godine biti poplavljeno. Upravo zbog tih poplava, nepredvidivosti, kada je riječ o klimatskim šemama i ponavljanjima, brojno stanovništvo i brojni mještani ovog sela odselili su, prestali da se bavi tradicionalnim vidom ribolova, prešli u glavni grad Podgorica ili na Primorje, jer je za njih postalo nepredvidivo i nemoguće da se bave onim čime su se ranije bavili. Nije to slučaj samo ovdje na Skadarskom jezeru i centralnom i sjevernom dijelu Crne Gore imamo iste probleme sa poplavama koje obično dolaze krajem novembra ili početkom decembra, nekada čak i u martu, kada za jedan dan imamo polugodišnje ili godišnje količine padavina. Skori primjer u Šavniku, gdje je rijeka Komarnica poslije 50 godina imala stravične poplave, nosila je vikendice, šupe, poplavila ribnjake, podnijela i 2 mosta i nažalost država Crna Gora nije adekvatno reagovala. Nemamo adekvatne strategije upravljanja klimatskim rizicima. Nemamo edukaciju i razgovor sa lokalnim stanovništvom kako da spriječimo ili da se adaptiramo na klimatske promjene. Jer klimatske promjene će biti tu sa nama, mi moramo naučiti kako da živimo i kako da se prilagodimo. Imamo situaciju sa plavom i sa rožajama, gdje je zbog ogromne ilegalne i legalne sječe, zbog potkornjaka koji uništava naše šume i šumskih požara, erozija uzela maha i ogromne količine materijala završavaju u rijekama, koje kasnije kroz bujične nanose dolaze u grad i imamo situacije da se u plavu ili u rožajama voda izlazi na po 3-4 metra visine, imamo ogromne poplave. I u nama je problem. Mi smo odlučili da gradimo naselja u koritima rijeka, međutim sada ta korita rijeka nijesu dovoljna da prime količine padavina koje nijesu pravilno raspoređene, već koncentrisane u jedan dan ili u nedelju dana, kao što smo imali slučajeve i vidjeli šta se dešava sada u Valenciji kada su na stotine ljudi poginule. To nas očekuje i u Crnoj Gori, jablanički scenario, bukvalno očekujemo svakoga dana, ali nadam se da ćemo uspjeti da se izborimo sa tim izazovima.